Yes. Ай, смертно, что с стены завола ястреб. А да видиш да ни пингвини овде не могут да обстану, а не они едат. Ово са два пингвини. Ето ше. Да е едат. Reče za ovu dubinu ovdje, ovoga jezera. Ako sad ima nas prilike. Ima 25 metara. Tu je neće, ne znam. Ako što znaš koliko je, kad je li vada dole koliko je. Put je ovaj čovječe, vidiš ovdje, skroz preko puta izlazi. Ще хвати на радиоявци си горе. Разбираш. Probali jezero. Kako je bilo, momci? Dobro, dobro. Ovdje, ovdje ni pingvini ne mogu da opstanu. A... Veći su danas i nikom. Pipe. Ovo je regata plavska. Prva. Prva regata koja je uspjela da... Na Repojanu. Ovi ljudi koji su ikad... To vidi po ovom jezeru. To je to što... A kamo li plivali? Ništa ko je zapivali. Ne bi se prođe.